Pčelarstvo je u Hrvatskoj još uvijek, unatoč svim naporima Ministarstva poljoprivrede i ostalih institucija, dominantno dopunska djelatnost. Najčešće se pčelarstvom bave muškarci, amateri ili hobisti, te osobe starije životne dobi. No, zahvaljujući popularizaciji nekih oblika pčelarstva, posebice apiterapije, bavljenje pčelarstvom počinje se shvaćati ozbiljnije. Hrvatsko apiterapijsko društvo zaslužno je za edukacije koje su iznjedrile brojne pčelarke koje danas imaju uspješne OPG-ove ili obrte. Danas zapravo obilježavamo značaj žena u poduzetništvu općenito, s obzirom da je dan žena. Međutim, obilježavamo poseban segment ženskog poduzetništva, a to su žene u pčelarstvu u Republici Hrvatskoj i poseban inovativni vid turizma, znači to je ovaj zdravstveni turizam, takozvani apiturizam, odnosno najmlađa grana agroturizma. A novi oblik agroturizma, odnosno apiturizam ili pčelarski turizam, razvija se upravo zaslugom Hrvatskog apiterapijskog društva, koje svake zime organizira edukacije u trajanju 10 tjedana. Posjećenost je velika, a dolaze žene iz svih dijelova Hrvatske, istaknula je predsjednica Hegić. O tome koliko su edukacije nužne i koliko pomažu budućim poduzetnicama, govorile su i nekadašnje polaznice, a danas uspješne poslovne žene u svijetu apiturizma i pčelarstva. Radimo u nacionalnom parku i dodatno se bavimo u familiji sa pčelarstvom, apiturizmom i turizmom. Bitno je da neko ko radi s tim da to zna i nauči. I zbog toga smo mi isto tu na tom skupu i pomažem, to jest pomažemo promociji Hrvatskog apiterapijskog društva, jer je bitno da ljudi znaju sve o pčelama, o proizvodima od pčela, opasnostima od pčela, to je što je jako bitno prilikom bavljenja s ovim što ja radim. A opasnosti od pčela itekako ima, pogotovo kod ljudi koji su alergični na ubod, tako da je edukacija kod bavljenja pčelarstvom i apiterapijom izuzetno važna. Toga su svjesni u Hrvatskom apiterapijskom društvu, te poručuju kako im je zadaća educirati sve zainteresirane za ovaj inovativni oblik zdravstvenog apiturizma u Hrvatskoj. Problem nedostatnog i zastarjelog voznog parka Promet je odlučio riješiti nabavom 34 novih niskopodnih autobusa vrijednih gotovo 74 milijuna kuna. Ugovoreno je 20 autobusa sa tvrtkom Auto Jolly marke Mercedes, dakle to su zglobni autobusi, i 14 autobusa, solo autobusa sa tvrtkom Auto Hrvatska, to su vozila marke MAN. Ono što je bitno reći za naše sve korisnike, da će to znatno doprinijeti podizanju kvalitete usluge prema svima njima i s druge strane na neki način bolje uvjete rada za naše zaposlenike, pogotovo u svjetlu onih zadnjih događanja koje smo imali. Dakle, svi ti novi autobusi između ostalog bit će opremljeni antivandamskim kabinama, što će pružiti jednu sigurnost našim vozačima, a s tim i direktno pružiti sigurnost svim našim korisnicima. Novi autobusi bit će prilagođeni osobama s invaliditetom. Osobito sam ponosan i zadovoljan što će i ova tranša autobusa, kao i ove druge koje će dolaziti, biti prilagođene osobama sa invaliditetom, na što posebno inzistiram i, kao što ste vidjeli, naša uprava itekako vodi računa o prilagodbi ne samo javnog prijevoza, nego i svih drugih barijera u gradu. Tako da budite uvjereni da ćemo i u daljnjem radu utjecati na sve čimbenike da vode računa o prilagodljivosti, pristupačnosti i zapravo olakšanju života velikog broja naših sugrađana koji imaju poteškoće u kretanju. Nabavom novih vozila smanjit će se emisija štetnih plinova, a zaštita okoliša jedan je od glavnih ciljeva ovog projekta, čija ukupna vrijednost s PDV-om iznosi 93 milijuna kuna, od čega je 85% sufinancirano iz europskih fondova, a 15% iz proračuna Republike Hrvatske. Ovo je jedan direktan efekt članstva Republike Hrvatske u EU. Ovo se ne provodi samo u gradu Splitu, ukupno se provodi u 9 gradova. Od toga je prihvatljivi troškovi su 315 milijuna kuna, od čega EU financira 267 milijuna kuna. Sada vidite da je najveći udio toga je, znači, grad Split, koji je svakako to i zaslužio s obzirom da je bio i možda u najlošijem stanju do sada. A o lošem stanju prometovog voznog parka govori i podatak da je prosječna starost vozila 13 godina. Inače, prometova vozila godišnje pređu 9 milijuna kilometara te prevezu 35 milijuna putnika. Stoga je obnavljanje voznog parka neophodno. U
U cilju jačanja suradnje među ženama kao i međusobne potpore i uvažavanja te smanjenja marginaliziranog položaja žena u ekonomiji, četvrtu godinu za redom organizirano je najveće okupljanje žena u poduzetništvu Jugoistočne Europe, Kongres poduzetnica. Cilj je prije svega pokazati da žena ženi nije vuk, nego međusobna suradnja i najveća potpora koja može postojati, a to se doista u poduzetništvu Republike Hrvatske, ali i regije sve više i više očituje. Drago nam je da se žene međusobno povezuju, da surađuju i ono što je najbitnije da unapređuju jedna drugoj sve one mogućnosti koje se mogu otvoriti na realnom tržištu za uspješno poslovanje. Kongres poduzetnica podržava i grad Zagreb, a kako je istaknula zamjenica gradonačelnika, nije slučajno da se on održava upravo u Zagrebu. Kada to kažem, onda mislim da grad Zagreb je uistinu postavio standard gdje mi više ne govorimo o muškom i ženskom poduzetništvu. Kad kažem nadstandard, onda primjerice u gradu Zagrebu oko 40% žena su vlasnice obrtničkih djelatnosti. U gradu Zagrebu nizom mjera podržava se nešto što se zove žensko poduzetništvo. Kongres je okupio brojne stručnjake, poduzetnice te menadžerice, koje su predstavile bogatstvo svojih poslovnih i obrtničkih aktivnosti. Jedna od njih je i Dina Vukičević, žena koja je već 20 godina u poduzetništvu. Pa moram priznati, nije lako za ženu, ali žena mora sama uzeti stvar u svoje ruke, mora biti aktivna, mora se sama nametnuti, staviti sebe u prvi plan. Ako ima cilj, ako ima moto, tada može i uspjeti. Nije lako dokazati se u takozvanom muškom svijetu, kaže, ali se i tekako može. Ako je žena uporna, ako ima cilj, ako je fajterica, ako ne odustaje, može i uspjeti. Poduzetnička klima u Hrvatskoj se popravlja, ali poduzetnici i dalje nailaze na brojne prepreke. I zato, slažu se svi, bitna je suradnja, a upravo je to jedan od ciljeva ovog kongresa. Mislim da još više trebamo raditi na snaženju žena, da se međusobno pomažemo, kao što to radi i ovaj kongres poduzetnica iz Jugoistočne Europe. Uvijek može bolje, ali od kukanja nema ničega. Treba jednostavno one barijere koje nam prije svega stoje u glavama slomiti i krenuti prema cilju. Upravo na dan žena koji se diljem svijeta obilježava već 110 godina, simbolično se ženama daruju čestitke, cvijeće i pokloni u znak proslave postignuća u društvu, ekonomiji i politici. Žene poduzetnice Hrvatske i regije na ovom kongresu na poklon su dobile ružu i deterđent za pranje posuđa. Jer što bolje poručuje sretan dan žena od sredstva za pranje posuđa. Sedmo izdanje već prepoznatljive manifestacije koja se održava na Dan žena je upravo Splitski cvit, odnosno dodjela posebnog priznanja za ženu grada Splita, koju dodjeluje udruga Naš kvart. Kolika je važnost ove manifestacije u današnje vrijeme i što je presudilo u odabiru Splitskog cvita, otkrila je organizatorica Milena Mratinić. Nijanse su predvladale godine, tako neke, baš na tako male stvari moramo gledati, jer to su zbilja prekrasne žene. Odluke su uvijek bile jednoglasne, to su žene koje daju toliko sebe, nesebične su, vrijedne su i mogu biti samo naš uzor. Još to su posebne žene koje u tišini radu, nisu eksponirane, treba doći do njih, ali ono što one radu, to su predivna djela. Muzej grada Splita idealna je kulisa za svečanu dodjelu, a među jakom konkurencijom dobitnica Splitskog cvita je profesorica engleskog jezika i književnosti te povjesničarka umjetnosti Magda Maver. Osjećaj je predivan, neopisiv. Vidjeli ste po mojoj reakciji, koja je bila dosta emotivna, da naprosto to nisam očekivala, jer mislim teško je i odabrat Splitski cvit, jer kad imate tako tešku konkurenciju, onda je teško izlučiti jednu kandidatkinju koja bi zapravo bila najbolja. Ali kažem opet, ne mislim da sam najbolja, nego mislim samo da sam prva među jednakim. Prva među jednakima, profesorica, mentorica Magda, poručuje svim Splićankama da ustraju u radu, jer samo radom rezultati neće izostati. Moj osnovni životni moto je da je rad najvažniji i da se samo radom mogu postizavati rezultati. Na sedmom izdanju Splitskog cvita nominirano je 9 latica. Žiri u sastavu splitskih novinara i predsjednice udruge nije imao nimalo lak posao. Poseban dan i na poseban dan, Dan žena. Čestitam svim ženama Dan žena. Pa jest, ja sam i rekla i napisala, meni je nominacija već nagrada. Čestitam
gospođi koja je dobila Splitski cvijet, to je posebno priznanje gospođi Majer. Međutim, evo, meni je drago da je zapravo rad freelancera primijećen. Drago mi je radi svih djevojaka i žena freelancerica. Svečanu dodjelu priznanja popratili su i zamjenici gradonačelnika i župana Ninovela i Luka Brčić. Također pjesme i lijepih riječi nije nedostajalo, a prijave za novi Splitski cvijet otvorene su danas. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana žena, Stranka rada i solidarnosti svojim je sugrađankama u Zagrebu podijelila ruže, kao mali znak pažnje. Na ovaj dan se ženama daruju čestitke, cvijeće, pokloni u znaku proslave njihovog postignuća u društvu, ekonomiji i politici. Drago nam je da u ime Stranke rada i solidarnosti i ove godine možemo svim ženama, majkama, suprugama, domaćicama, kolegicama, prijateljicama, našim kćerkama čestitati Međunarodni dan žena 8. ožujka. Ja se nadam da će danas žene prihvatiti taj poziv i doista jedno vrijeme odvojiti za sebe i za svoje najmilije žene. Neka to budu majke, neka to budu kćeri, neka to budu prijateljice, kolegice. Evo, žene, danas je naš dan, kao što trebaju biti i svi ostali dani u godini. Predsjednica foruma žena čestitala je svim ženama njihov dan, te je dodala zašto se odlučili kao mali znak pažnje podijeliti ruže. Mi smo pripremili puno ruža za naše žene, to je simbolično. Ruža je simbol ljubavi, mira, dobrote, solidarnosti i nadam se da ćemo razveseliti ili naše sugrađanke i sve one koji će se naći na Trgu bana Jelačića. Zamjenica zagrebačkog gradonačelnika i potpredsjednica Stranke rada i solidarnosti istaknula je koliko prava danas žene imaju. Danas živimo u svijetu koji je bitno drugačiji, u svijetu u kojem ima mjesta za žene, ali to ne znači da žena i dalje aktivno ne treba tražiti i boriti se za svoja prava. Upitali smo sugrađanke Zagreba što za njih znači dan žena i kako će ga proslaviti. Uzidan dobar ručak. Koliko vam znači ovaj dan? Pa ne znam što da vam kažem, nije nešto posebno. Ne mogu sad nešto reći da je ekstra, da se toliko drži do njega. Dan koji svaki drugi, evo samo jedan mali znak pažnje, to je to. Doma s mužem. Prvo obilježavanje Međunarodni dan žena bilo je 8. ožujka 1909. godine u SAD-u. Sve je počelo u Njujorku štrajkom radnica iz jedne tekstilne tvornice, koje su zahtijevale bolje radne uvjete. Dan žena u nekim gradovima je proglašen i državnim praznikom. Povodom 8. ožujka, koji se u svijetu obilježava kao dan borbe žena za ravnopravnost, na području Krapinsko-zagorske županije vodeći ljudi dijele ženama cvijeće. Time podržavaju žene u njihovim nastojanjima da imaju ista prava kao muškarci. Pa reći ću da je to jedan dan iz bogatoga nasljeđa radničkoga pokreta, dakle pokreta koji se borio za prava potlačenih, a znamo da su kroz povijest žene upravo bile onaj sloj koji je bio najviše potlačen. Nažalost, kao društvo danas još nismo došli na onu razinu da se žene poštuju jednako kao i muškarci. Krapinsko-zagorska županija je predvodnik po mnogim stvarima u Hrvatskoj, te između ostaloga ima i veći broj žena na rukovodećim mjestima, iako to nije zbog toga što su žene, već zato što su sposobne. Pa naravno, prije svega mi dozvolite da svim ženama čestitam Međunarodni praznik rada i ja to zapravo ne gledam na taj način. Znači, žene bi trebale biti ravnopravne u društvu zbog svojih sposobnosti koje imaju, a imaju zbog svog znanja kojeg imaju, zbog svoje ambicije koje imaju, a ne zbog toga što su žene. Potreban je veliki trud da se razvije svijest u društvu da su žene jednake muškarcima i da ne smiju biti diskriminirane. Još uvijek nam se događa da žene za isti posao primaju manju plaću, da na rukovodećim mjestima ima puno više muškaraca nego žena, da u politici na najvišim položajima ima puno više muškaraca nego žena, iako imamo i zakon gdje koji kaže da minimalno 40% žena mora biti na listama. Kako zapravo ocijeniti poruku koju odašilju neke institucije nazivajući žene drugotnima?
Pa dobro, to je sramota prije svega, to je nedostatak i kućnog odgoja, to ili imate ili nemate. Jel? Takvi ljudi bi trebalo sankcionirati i jednostavno maknuti iz bilo kakvog prostora gdje su mogućnosti da donose bilo kakve odluke ili da odlučuju o bilo čemu. Prema tome, to je totalno neprihvatljivo za svakog normalnog čovjeka i za svako normalno društvo. Tekstilna industrija ima veliku tradiciju u Krapinsko-zagorskoj županiji, te su župani suradnici između ostalih tvrtki cvijeće podijelili u jednoj tekstilnoj tvrtki u Pregradi. Povodom Međunarodnog dana žena, grad Solin i Povjerenstvo za ravnopravnost spolova grada Solina u suorganizaciji s gradskom knjižnicom upriličili su okrugli stol pod nazivom Tri kantuna našeg Solina. Pa je, evo, mogu potvrditi, opće poznata je činjenica da drže tri kantuna kuće, ali malo pomalo, ne mogu reći po nekim velikim dužnostima i položajima, tako ni u gradskom vijeću, ali sigurno po doprinosu u razvoju grada polako žene zauzimaju mjesto i drže tri kantuna našeg grada, možemo slobodno reći. Pa evo tako, evo, možemo potvrditi činjenicu da praktično, evo, ravnateljica dječjih vrtića je žena, ovdje gdje se nalazimo u teatrinu, također ravnateljica knjižnice je žena, tri ravnateljice škole su žene od četiri, pa tako i tri pročelnice koje pokrivaju itekako važan resor u gradskoj upravi također su žene. Tako da s tog aspekta doista mogu reći da i na taj način pokušavamo valorizirati ulogu žene i položaj žene u našem gradu. Cilj ovog okruglog stola bio je potaknuti žene da podijele svoja iskustva. Tim smo pozvali sve uspješne žene u gradu Solinu da prezentiraju što to one rade u poslovnom životu, a kako povezuju taj poslovni opet s privatnim životom. Mi znamo da je često puta ženi izuzetno teško spojiti poslovno i privatno, ali dobrom organizacijom i jakom voljom za uspjeh može se puno toga napraviti. Kad radite ono što volite, to više nije posao. Isto tako, obitelj je podrška. Bez obitelji nemamo uvjete za razvoj i duboko vjerujem da nisam gradila sve uz obitelji s obitelji da ne bih imala ovakve rezultate. Solin se trudi osigurati ženama mjesto koje im u društvu pripada i kroz različite projekte. Istaknuo bih zapravo i ovu zadnju mjeru koju smo sada kroz ovaj program poticanja poduzetništva uveli, tako da ćemo imati jednu mjeru gdje ćemo poticati, zapravo sufinancirati boravak djece u dječjim vrtićima, kao i produženi boravak u škole, kako bi omogućili ženama koje imaju afinitete ili žele zakoračiti u poduzetničke vode, da eto sa puno više sigurnosti se odluče na taj korak. Demografske mjere koje Solin primjenjuje izvrsno su prihvaćene među solinjankama, ženama i svijeta rada, poduzetnicama. Vjerujem da je naročiti poticaj i na neki način to što je ovdje upravo u Solinu proveden duži rad vrtića. To se osobito cijeni. Ako stvarno voliš ženu, razmazi je kao dijete. Grad Bjelovar će i ove godine sudjelovati u Startup Europe Week. Manifestacija je to koja se održava u više od 250 gradova. Obuhvaća niz predavanja i radionica na temu poticanja poduzetništva i razvoja inovativnih proizvoda. Inicijativa za organizacijom Startup Europe Weeka krenula je iz Europske komisije. Mene je izuzetno drago da se i drugu godinu za redom odvija i u našem gradu i u našem Bjelovaru. Prošle godine vrlo uspješno je završena jedna takva organizacija gdje je kroz koju je prošlo više od 400 sudionika. Dakle, ti sudionici imali su prilike čuti o potporama u poduzetništvu, o važnosti startupa. Uz grad Bjelovar u organizaciji Startup Weeka sudjeluju Hrvatski zavod za zapošljavanje i Tehnološki park Bjelovar. 13. je radionice za samozapošljavanje, znači startaj sa HZZ-om, gdje ćemo prezentirati mjeru samozapošljavanja kako uz pomoć financijskih sredstava Zavoda za zapošljavanje postoji mogućnost da se registrira obrt, poduzeće i da se krene u poduzetničke vode, dok će 14.3. u prostoru Cisaka isto tako biti radionica gdje ćemo prezentirati poticajne mjere za zapošljavanje dodatne radne snage. Cijeli taj tjedan Tehnološki park će besplatno pružati usluge kompletne revizije poslovnih planova onih koji žele krenuti u poduzetništvo, ali nisu sigurni da li koriste dobru terminologiju, da li su dobro analizirali tržište, da li su dobro napravili financijske projekcije. Plan je dati građanima informacije, podijeliti vještine koje mi imamo i znanje
tako da bi se lakše odlučili na kretanje u poduzetništvo. Dodajmo i to da su partneri u provedbi ovog projekta Županijska obrtnička i gospodarska komora te Bjelovarsko veleučilište. Međunarodni dan žena obilježava se svake godine 8. ožujka. Tog dana se slave ekonomska, politička i društvena dostignuća pripadnica ženskog spola. Prvi dan žena obilježen je 8. ožujka 1909. godine u SAD-u. Mnoge organizacije obilježavaju dan žena, pa je tom prigodom zagrebački HNS podijelio cvijeće svim sugrađankama Zagreba. Da obilježimo dan žena, znači Međunarodni dan žena, cijelu godinu radimo isključivo i borimo se za prava žena. Evo, ovo je danas naš dan da sa sugrađanima podijelimo ovaj moment i podijelimo ovu lijepu čestitku u ime našeg predsjednika gradske organizacije, zastupnika gospodina Stoja. Za novog trenera žutih Andu Grgurevića stiže nova utakmica u dvoboj 16. kola Premier lige na Gripama. Sutra s početkom u 19 sati će gostovati Bosko. Trenutno smo u takvom periodu da moramo isključivo neke stvari raditi na sebi. To što je Bosko posljednji nas ne smije opterećivati jer onda nećemo ići u dobrom smjeru. Nismo ni mi u optimalnom stanju da možemo tako niti razgovarati. Znači, ja se isključivo mislio na to da, pošto sam tu osobno došao ja, moram neke stvari, ću ja inzistirati, pa igrači se treba adaptirati, kako ja na njih, tako i na mene. To je jedino što sam mislio. Što tiče Boska, sa respekt njima imaju par igrača koji znaju igra košarku, igrao čvrsto i intenzivno i sigurno da neće niko doći ovdje reći evo uzmite bodove. Samo će se boriti za bodove, to je njihovo pravo. Što je nama ostalo bolje, reći mi ako smo pravi, znači naglašavam ako smo pravi, ćemo dobro iskoristiti da mi budemo bolji. Protiv Zrinskog u srijedu Split je bio bez Pavla Marčinkovića i Mate Kalajdžića. Nadamo se da će Marčinković Kalajdžić večeras moći napraviti trening bar dijelom, a to ću vidjeti, tako da ćemo sutra biti puno pametniji. Iza žutih je razdoblje u kojem je bilo nesretnih poraza. Grgurević bi na klupi trebao donijeti mirnoću, s tim da Splitov trener ne smatra da su minimalni porazi nesreća. Svaki sportaš unutar jedne sezone, svaka momčad unutar jedne sezone ima oscilacije. Kvalitet ovih igrača, ja ne sumnjam, on ima određeni kvalitet koji treba manifestirati na terenu. Međutim, prezentacija na terenu je usko povezana sa samopoznanjem. Tako da, dosta često igrači ne prikazuju ono što mogu jer je problem da li manjka samopoznanja, manjka koncentracije i sličnih stvari. To sve skupa treba povezati, treba oporaviti, naći optimalan način da napravimo iskorak naprijed. Prvenstveno tu mislim što sam već mislio i spomenuo, prvenstveno mislim na psihološki dio za momčad. Poraz je dio sporta i ako se puno na njega osvrćeš, to nije dobro. Znači da nisi za vrhunski sport,